svi vidite dobro, od gore do teme su lijepo zastupljene na ovom skupu, što i nije neobično, kao što je profesor Pečen i kazao, glagoljaška baština jest i povijesna činjenica, i narativ, i brend ovoga prostora. Pomalo kroz drugu polovicu 20. stoljeća prevladalo je pitanje Kosinjske tiskare. I u struci, i u, recimo tako, usputnoj struci. Dakle, dolazilo je i do svojevrsnih sukoba, namrla su se s vremenom i neka vrsta opterećenja. Dakle, koji su, dakle, zapravo na kraju pridonijeli i svojevrsnom neopravdanom rezervom prema, dakle, prema ideji o postojanju Kosinjske tiskare, pa čak i a priornom nekakvom distanciranju od toga koncepta, a o svemu tome naravno govorit će nam i gospodin Mance. U podlozi moje prijave i moje želje da vam pretočim ovu nastavljenu temu, zapravo komunikacija je sa gospodinom Manceom, dakle, odnosno njegov poticaj, njegova istraživanja kojim je, dakle, na što me sam upozorio, na istraživanja, dakle, 16 stranica, dakle, 8 listova glagoljskih fragmenata sačuvanih u Sloveniji, koja je profesor Janez Zor sa Ljubljanskog sveučilišta bio jednim dijelom proučio, neke stvari dobro prepoznao i tako dalje. Ja sam ovom prilikom slajd koji je pred vama zamislio ne kao neku eksplikaciju, nego već manje vidite ilustraciju glavne teme. Naime, s lijeve strane, već ste ga možda i zapazili, to je ulomak, dakle, iz tog takozvanog Kosinjskog misala, čiji su fragmenti sačuvani. Dakle, i to sa zapisom koji je gospodin Mance izvrsno rekonstruirao. I desno je, naravno, znameniti misal kneza Novaka. Naime, nakon što sam detaljno proučio sve fragmente i usporedio ih sa adekvatnim stanjem u misalu kneza Novaka, uspio sam, rekao bih, procijeniti njihov odnos. Zašto nam je taj odnos uopće važan? Pa naravno, riječ je o godinama koje su prilično bliske. Riječ je o 14. stoljeću iz kojeg nemamo previše sačuvanih glagoljskih dokumenata. Dok pouzdano znamo da je misal kneza Novaka nastao 1368. u Ostrovici, dakle, nedaleko, uvjetno rečeno nedaleko, dakle, kod Gospića, odnosno blizu Bilajske gradine. Dakle, za Kosinjski misal sada znamo, a što profesor Zor nije znao, jel? Dakle, da je doista vezan za Kosinj. Dakle, i to jest, dakle, zapravo najstariji zapisani liturgijski glagoljski tekst u Lici, a zapravo jedan od najstarijih glagoljskih tekstova uopće. Jel? Dakle, riječ je o sveukupno 16 stranica. 16 stranica nije malo, jel, kada provodite i bilo kakvu jezičnu paleografsku analizu. Ako uspoređujete i cjelovite kodekse, rijetko kada je uzorak koji uspoređujete veći od 16 stranica. Znači, dakle, mi smo imali vrlo dobar predložak da usporedimo te elemente. Naravno, da je prva ona romantična
ideja bila, pa hajdemo vidjeti, blizu su godine, što nam zapravo taj odnos može reći. Profesor Bežan, kad smo tako bili razgovarali, doista mi je postavio, dakle, pa što nam zapravo može govoriti jedna usporedba misala, pa i u 14. stoljeću poprilično očekujemo njihovu međusobnu sličnost. Usporedba treba biti dakako vrlo minuciozna, da bismo vidjeli pripadaju li zapravo oba misala istom prostoru, recimo po rekonstrukciji dijalektalne podloge. Jel? Dakle, usporedba nam može govoriti o odnosu starina. Znamo svi da je redakcija staroslavenskog jezika, što ima veću prisutnost elemenata narodnog jezika, da je ona to mlađa uz sve ograde koje tome pripadaju. Zanimljivo je usporediti funkcionalnost teksta. Dakle, je li tekst, kolika mu je pažnja posvećena, kojoj je sredini namijenjen, kojoj je brzinom pisan. I po tim, da, i posljednja stvar koja je dosta važna, usporedba nam može pokazati pripadaju li, dakle, na koji način i s koliko mjerom, koliko udjelo takozvanoj južnoj zadarskoj, grubo da tako kažem, liturgijskoj tradiciji, liturgijskim oblicima priručnika ili pripada ovoj sjevernoj kvarnerskoj. Naravno, svi ovi zadaci su vrlo ambiciozni, nije uvijek moguće jednako prosuditi o čemu je riječ, nisu nam svi kriteriji jednako korisni, ali ja sam se latio onoga što je bilo plodonosno, da tako kažem. To su filološke teme, ja ću vam ih samo spomenuti. Na primjer, to je pitanje poluglasa. Da li se poluglas vokalizira u jakim pozicijama ili ne? Da li je refleks jata e ili i? Da li postoje leksemi koji su nam povezani, na primjer, sa sjevernim kodeksima, kao na primjer Iliriko 4, ili više sa južnim kodeksima, kao što su kodeksi Bartola Krbavca ili recimo ekstremno Hrvoje Bisali i tako dalje. I sad ću odmah reći zaključak, dakle, ono u radu ću podastrijeti, naravno, dokumentaciju onoga što sam iznašao. Može se reći, iako je 1374. godina, kada je, kako mislim da Ivan dobro smatra, kada je kupljen kodeks, a ne kada je napisan, jel, to je vrlo važno, on je puno arhaičniji od Knedlisava Knezanova. To se izvrsno vidi, dakle, po refleksima jata i po statusu poluglasa. Dakle, ja mislim da je, dodamo li o sljedeće argumente, vrlo utemeljeno govori da je on sa samog početka 14. stoljeća, što mene dovodi na ideju da bi doista mogao biti vezan uz onu 1330. godinu, vrijeme kada je i crkva 1320. Dakle, kada je upravo tu u Cimajel, u gornjem posilju crkva građana. Kao što su rekli moji prethodni referenti, knjige su bile vezane uz svećenike, to su vrlo često bile osobne knjige, ali nisu morale biti posle, mogle su pripadati župi. Što se funkcionalnosti tiče, dakle, kosinski misal, da ga tako sad u radnom smislu nazovemo, je puno nemarnije izveden nego što je izveden misao kneza Novaka. Dakle, on je se brzo prepisivao, očigledno zašto je bila brzina. 14. stoljeće nije vrijeme dekadencije, pa da možemo reći pa opada pažnje i tako dalje. Ne, jer su brzo trebali su novi kodeksi, trebali su se pisati. Brojne su pogreške u dvostručavanje pisanja slogova, propuštanje cijelih riječi, pa ponekad i redaka. Mislav kneza Novaka
je posve suprotan. Vrlo često i potpuno je jasno da je predložak za kosinski misal bio sjevernog puta, dakle kvarnerskoga pojasa. Naravno, mi ne znamo previše o narječju like prije velikih seoba, međutim, ovdje je očigledno da je u podlozi bilo predloška, bilo nastanka ovog samog prijepisa, bilo ekavsko naviđe. I ikavizama uopće nema. Također, kao što sam rekao, najveća sličnost sa drugim nama danas poznatim proučenim glagoljskim misalima, dakle i liriko ročki Novakovi Hrvoje, dakle, najveću bliskost upravo po zastupljenosti određenih leksema, jer u malom broju situacija, ali ipak relevantnom, leksemi se razlikuju. I to utvrđuje se taj put i ta bliskost prema tom sjevernom ili vatikanskom iliriko 4. To je naravno teško, to su stvari koje se teško izrazito matematički mogu dokazati. Tu se, dakle, kada procjenjujete i uspoređujete, dakle, morate imati neku vrstu elastičnosti, vjerovati u jedno činjenicu da jedan argument dopunjuje drugi i da se tu zapravo gradi jedan panoptikum. Zapravo, evo, postoji još jedan zanimljiv jezični argument koji snažno govori u prilog znakne starini, to je status skupine ŽD. Dakle, dok je ovdje gotovo beziznimno, imamo recimo meždu ili mežda, roždenje, jel? Dakle, dok u Novaku, evo, par desetaka kilometara odavde, imate u svim slučajevima, dakle, čakavski oblik J, na tom rojenje, meju, evanjelje i tako dalje. Evo, to su rezultati moga istraživanja, vjerujem korisni i Ivanu za njegov daljnji posao. Mislim da se kompletira slika o kosinskom glagoljaštvu, dakle činjenica da je od početka 14. stoljeća gotovo sam, evo to bi bio gotovo siguran, dakle, u skladu je i sa ostalim istraživanjima. Evo, tako na brzinu, hvala vam.